Hvaljen Isus i Marija, dragi Marijanci, dragi članovi, simpatizeri, podupiratelji, molitelji, svi koji ste na bilo koji način uključeni u ovo djelo Marijanski zavet za domovinu. Evo i ja kao jedan od duhovnika na hodočašću uključit ću se s vama u razmatranja otajstava krunice. Ovaj mjesec u veljači razmatrat ćemo žalosna otajstva krunice. Razmatrat ćemo o nepravdi, o muci, o smrti koju je doživio Gospodin nas Isus Krist, doživio za nas. I već tu želim se s vama zaustaviti na toj riječi za nas. Mi često razmatramo, Isus je došao na svijet radi nas, Isus je podnio nepravdu, muku, smrt radi nas i sve je to istina. Nismo ništa krivo rekli, ali ponekad u razmatranju važno je to nekako promatrati da je on to učinio za mene. Znači Isuse, hvala ti što si otišao na križ za mene. Hvala ti što si dopustio da te bičuju za mene. Hvala ti što si dopustio da te poniže, da ti na glavu stave trnovu krunu za mene, radi mog spasenja. Jer ja sam na neki način odgovoran, ne na neki način, nego jesam odgovoran za to što se Isusu dogodilo. Znači Isus je došao radi nas na svijet, došao radi našeg spasenja. Mi ljudi smo mu kao kralju pripremili prijestolje koje je križ. I on ga je prihvatio radi nas. On ga je prihvatio jer zna vrijednost tog trpljenja, vrijednost te patnje. I svjedočanstvo o Isusovoj patnji i smrti, to je svjedočanstvo kada gledamo samo ovaj svijet o pobjedi laži nad istinom, o pobjedi nepravde nad pravdom, zlom nad dobrim. Isus je lažno optužen za zločine koje nije počinio, nepravedno osuđen na smrt koju nije zaslužio. Možemo reći, većina njegovih učenika ga je ostavila, razbježala se i jedan od njegovih učenika, Juda, kojeg je on sam izabrao, pozvao, Juda koji je bio oduševljen Isusom, na kraju ga je izdao. Sveti Petar, kojeg je Isus postavio na čelo crkve kao prvog papu, tako ga je olako zatajio i ni manje ni više nego 3 put. Kad nas neko ko nam je drag, kog volimo, jednom iznevjeri, kad nas razočara u bilo kojem smislu, teško je to prihvatiti, teško je iskusiti tu bol toga. A Petar je to Isusu napravio 3 put. No Isus mu je oprostio i nastavio dalje s njim. Bio svjestan da je Petar samo čovjek. Ljudi koji Isus toliko volio, kojima je činio čuda, koji je pokušavao dovesti do toga da shvate da su stvoreni za nebo, da je pred njima vječnost, da prihvate kraljevstvo Božje, slušali su ga, činio im je toliko dobra. Oni sada zahtijevaju njegovo razapeće i paradoksalno traže da se pusti jedan kriminalac, Baraba. I Isus nakon svega toga završava na križu. Križ je u Isusovo vrijeme bio jedno od najvećih poniženja. Na križ su se razapinjali najveći razbojnici i bili su razapeti tako da su i po nekoliko dana umirali na križu na nekim mjestima gdje su ih drugi mogli vidjeti, kraj puteva gdje su drugi prolazili i gledali kako ovi umiru. Sve su to činili za primjer. Činili su to za primjer da neko ne bi slučajno napravio istu stvar za koju je neko optužen. I evo, sve to nam dolazi u misli kada razmatramo upravo ova žalosna otajstva krunice. No, i nama se u svijetu danas događa nepravda i u našoj domovini se događa nepravda. Nepravedan odnos prema ljudima koji su doprinijeli da imamo ovakvu domovinu. Nepravedan odnos prema hrvatskim braniteljima, nepravedan odnos prema možda i meni i tebi koji smo doživjeli. I kad razmatramo o toj nepravdi, ona je teška, ona boli, ali isto gledajući Isusov križ, evo imamo i tu gore iznad jedan, mi znamo da križ nije kraj. Mi znamo da u Isusovom životu na križu nije sve završilo, nego križ je bio put prema uskrsnuću. Križ je bio put prema nebu i možemo reći najveću tragediju u povijesti čovječanstva Bog pretvara u najveću pobjedu, pobjedu nad pobjedama, pobjedu koju nikad neće biti ravna. Evo i mi živeći tako i mi pobjeđujemo. Evo i naše podnošenje patnje križa koju ponekad i nismo zaslužili, koja nam je ponekad nametnuta, ne možemo izbjeći, prihvaćanjem toga, prikazivanjem toga Bogu i mi na neki način pobjeđujemo. I mi na takav način, živeći tako, možemo dovesti do toga da naša domovina postaje još bolja, da postaje još bliža Bogu. Evo, i to je nešto na čem trebamo svi raditi. Evo, i moleći, razmatrajući, hodočasteći, baš upravo o tome. Razmatrajući da i ti ja možemo doprinijeti tome da naša domovina bude bolja. I važno je voljeti, ljubiti i imati tu svijest da ona nije idealna, nije savršena i o tome svjedočimo svaki dan i na neki način i mi smo možda odgovorni za neke stvari koje
nisu u njoj dobre, ali možemo puno, možemo i moramo i pozvani smo činiti puno više i zato je važno je prihvatiti kao našu. Ona je naša, takva, nesavršena, ona je naša i pitajmo se svakodnevno što ti i ja možemo učiniti više da bi ona bila još bolja, još savršenija, još ljepša, da bi u njoj bilo još ugodnije živjeti, ali najvažnije da bi mi koji živimo u njoj bili još bliže Kristu. Pa evo, o svemu tome ćemo razmatrati, razmišljati, razmatrajući o tajstva žalosne krunice i posebno možda u našim i osobnim molitvama, duhovnim promišljanjima kroz ovaj mjesec stavimo si to pred oči. Isusa na križu, ali i ta svijest da to nije kraj, da je to bio put prema uskrsnuću, put prema nebu i važno je svaki put, svaki dan si to posvijestiti, da smo ti i ja stvoreni za nebo. Mi smo na ovom svijetu 40, 50, 60, 70, 100 godina, ali što je to prema vječnosti? Ne prema 1000, milijun, milijardu, nego prema vječnosti. Pa evo, borimo se, dajemo doprinos za sretnu vječnost, ne samo svoju osobnu, nego i svih ljudi na svijetu.